Drage slunjanke i slunjani, SDP Slunj izlazi na ove lokalne izbore s listom koji čine časni i pošteni ljudi, poduzetnici, hrvatski branitelji i mladi, a koje je povezala isključivo želja da grad Slunj učine gradom zadovoljnih i sretnih ljudi. Povezala ih je i ogorčenost gospodarskom stagnacijom, lošom demografskom slikom, a pored svega moralnom kaljužom u cijeloj domovini, te sve prisutnom korupcijom, klijentelizmom i nepotizmom. Naša slika Slunja je razvoj poduzetničke klime na bazi malog i srednjeg poduzetništva. Svim novim poslovnim subjektima smanjiti doprinose i naknade, povećati subvencije poljoprivrednicima i OPG-ovcima, osigurati jednaka prava svima, a ne samo podobnima, osigurati pomoć u izradi projekata europskih fondova, ulagati u djecu buduće naraštaje otvaranjem potrebitih strukovnih razreda u školi i na taj način osigurati preduvjete za ostanak mladih na ovim prostorima. Naša slika Slunja je da svaki njegov stanovnik ima posao i da od toga posla dostojno živi. Nositelj liste za gradsko vijeće grada Slunja, a ujedno i prvi na listi moje malenkost Damir Vuković, otac troje odrasle djece, hrvatski branitelj, dragovoljac Domovinskog rata i poduzetnik. Drugi na listi je Hrvoje Paulić, hrvatski branitelj, dragovoljac Domovinskog rata, otac dvoje djece koji radi više poslova da bi osigurao egzistenciju svojoj obitelji. Treći na našoj listi je nezavisni kandidat Marko Skukan, poduzetnik i otac dvoje djece za sada. Čovjek koji se ne boji izazova i koji će biti glas obrtnika i realnog sektora. Četvrti na listi je Ivan Petrović, otac dvoje djece sportaša, koji je sam prvotimac Kuglarskog kluba Korana Slunj. Svaki mu posao odgovara, a ujedno je i najveći fan predsjednika Republike Zorana Milanovića. Peta na listi je naša druga nestranačka karika Lidija Obrovac, samohrana majka, poslovođa u robnoj kući i žena bežulja na jeziku. Šesti na listi je Ivica Jurčević, otac troje djece, poduzetnik i poljoprivrednik, za kojega vrijedi ona sa posla na posao. Pod rednim brojem 7 na našoj listi je Mario Rendulić iz Taborišta, naš nezavisni kandidat i otac troje djece, u mirovini od ove godine. Dobar kuglač, a još bolji kuhar, branitelj, dragovoljac Domovinskog rata, svestrana osoba koja brzo detektira, a još brže djeluje. Osma na listi je naša veteranka Ivanka Bosanac, samohrana majka. U mirovini je, a ne miruje. Već i danas pomaže volonterskim udrugama koje zatraže. Strastveni je ribić i žena koja u tim godinama još uvijek rekreativno kugla, to jest jednostavno voli sve što vole mladi. Deveti je Vjekoslav Žalac iz naše baze u Kremenu, dragovoljac Domovinskog rata koji voli raditi, a alergičan je na nepravdu i petljanje. Deseta na listi je Ivana Jučević, majka tri djevojke, poduzetnica i supruga naše Givice, oštra, ali pravedna. Na 11. mjestu je Danijela Bosanac, mirna i vrijedna osoba koja ne voli preveliku gužvu i galamu. 12. je Barbara Jučević, naša studentica, nadam se i buduća članica, mlada i prkosna. I šećer na kraju, 13. na listi, Martina Štefanac, nezaposlena i majka dvoje prekrasne djece. Eto vidite, dragi moji Slunjani, da mi nismo komunjare i crveni vragovi, kako nas neki nazivaju, nego obični ljudi, vaši sugrađani, čiji je isti cilj, bolja i pravednija zajednica za sve. I znam da vam je puna kapa politike, ali vas molim da izađete u nedjelju 16.5. na izbore i zaokružite našu listu, listu broj 4. Hvala.